Hrvatska, bi morali provjeriti malo i ovakve stvari, dakle kakvi su bili odnosi i kakva je bila uloga Hrvatske u ratu u Bosni i Hercegovini. Hrvatska je Bosnu i Hercegovinu spasila. Hrvatska vojska je spasila Bihać. To je činjenica. To nije vrijednosni sud. To su naprosto fakti. Hrvatski vojnici su ginuli zato da bi potisnuli vojnike Republike Srpske, Karadžićeve i Mladićeve, reći ćete krvnike, možemo se oko toga složiti. To Bosna i Hercegovina, odnosno armija BiH, sama nije mogla. Da li ja očekujem zahvalnost? Ne. Ali to su činjenice. Ginuli su i Bošnjaci za Republiku Hrvatsku. Da, to su hrvatski ljudi. To su hrvatski državljani. Predsjedniče, ostajete li da... To su hrvatski državljani. Za mene su Bošnjaci koji su ginuli u Sisku i u okviru hrvatskih postrojbi, hrvatski državljani koji su Bošnjaci, još ako su Bošnjaci islamske vjeroispovijesti, onda su Bošnjaci muslimani, nemojte, to bi se to nema veze sa BiH. Ako ćemo se, mislim, oni koji se zalažu za takozvanu građansku državu u BiH, bi onda to isto pravo trebali dati Hrvatskoj. Dakle, za mene je svaki Bošnjak musliman, Ismet, Fikret koji se borio, koji živi ovdje i koji se borio za Hrvatsku, isti kao i Hrvat. Neću ga zvat Hrvatom ako se ne osjeća kao Hrvat, ali je pripadnik ove države. Dakle, nikom se ne nameće. Ne tvrdim da su svi koji žive u Hrvatskoj Hrvati. To je djetinjasto. Ali pođite od toga da su Hrvati u BiH najmalobrojniji i da ih većina maltretira. I da je Hrvatska stranka Daytona, Zagreb, Beograd, Sarajevo. I da Hrvatska od toga neće odustati. Jer je to jamac zaštite i Bošnjaka, i Hrvata, i Srba, koji su također narod, kao i Hrvati i Bošnjaci, i koji imaju svoja prava. Bez obzira na to što su njihovi prethodnici činili. A činili su zlodjela. Ali za to cijenu ne mogu plaćati današnje generacije. Predsjedniče, pomilovati Perkovića i Mustača konkretno. Sve sam rekao konkretno o tome što sam imao i ni nema, da ili ne. Pa nisam, tako se ni na sudu ne razgovaralo. Jasno mi je, ali dakle, je li to vaše konačno mišljenje, nećete razmatrati nekako? Dakle, ja sam rekao sve što sam rekao o tome. Prevrtite kako sam odgovarao na to pitanje i imate vijest. Dakle, ostajete pri stavu iz koji ste govorili u kampanji da nećete konzumirati pomilovanja. Pa neko konzumira se alkohol, mislim, ali dakle, konzumirati. Hoćete li ih pomilovati? Jednostavan je odgovor. Ne, nema odgovora na to pitanje jer ga ne moram dati i ne možete me to pitati. Dakle, to je predsjednički prerogativ i ja neću biti talac ničiji. Niti huškača koji huškaju protiv nekih udbaša koji su bili najbliži Tuđmanovi suradnici, niti onih koji vrše neki pritisak na mene, niti medija, naprosto ja to ne moram. Dakle, ja sam iznio svoje stavove u zadnjih nekoliko godina i šta se sad novo pojavilo, nekakav tekst u nekim novinama? Je li tako? Je li to vaše mišljenje konačno? Dakle, rekao sam sve što sam imao. Prošla je minuta. Rekao sam sve što sam imao, prema tome nemam više ništa za reći. Dakle, gledam oko sebe, čudim se, ono, ne mogu vjerovati kako se ljudi ponašaju, šta im sve pada na pamet, to je to. Perkovića i Mustača ne poznam, nisam ih nikad u životu vidio, nisam s njima radio, dakle, ne poznam ih, ergo, jedno uključuje drugo. Šta vam još treba? Nemam nikakve osobne inklinacije i sklonosti, ali gledam. Gledam i čudim se. Jeste li uopće razmatrali njihov zahtjev? Gledam i čudim se, hvala.